Ma dovoljno, da. Poštovani gospodine potpredsjedniče, slušajući ovu raspravu, ljudi koji žive u Slavoniji i Baranji, smuči im se život. Što god vi pričali, Slavonija i Baranja je kao 13. prase i neželjeno čedo za HDZ-ovu vlast. A Republika Hrvatska i Slavonija i Baranja je kontaminirana milijunima mina, ali je kontaminirana i HDZ-ovom nesposobnošću, neosjetljivošću za nezaposlene i siromašne, za sudbinu svojih građana, a i kriminalom i korupcijom neviđenih razmjera. To je tema. Htjeli ste brojke. Sad ćete čut brojke. Kolega, u prethodnih vi ste dizali tablicu da drugi ne govore. U prethodnih pet godina iz središnje državne vlasti, dakle HDZ-ove vlasti, u Slavoniju i Baranju na poziciji tekućih pomoći, kapitalnih investicija i kapitalnih ulaganja, ukupno se nalazilo 39,3 milijarde kuna. Slavonija je 20% teritorija i 20% stanovništva. Trebala je dobiti 7,8 milijardi, to bi bilo 20%. Dobila je za tih pet godina 1,8 milijardi kuna, ili točnije 4,5%. Hoćete li druge brojke? Hoćete li drugu brojku? U proračunu, u 30 projekata koje je vlada nominirala kao one koji će izvući Hrvatsku iz krize, dogodilo se to da je u tih 30 projekata Slavonija i Baranja ostala bez i jednog projekta. A projekti su vrijedni 13,8 milijardi eura. Ima jedan fantomski, odnosno famozni projekt koji se zove kanal Dunav-Sava, koji treba graditi još od Marije Terezije. Pa čak i kad bi on bio izgrađen, vrijedi 950 milijuna eura, što je samo 6,88%. Kad pričate o tome da ste ulagali u Slavoniju i Baranju, onda je zasigurno sasvim slučajno to da su najnerazvijenije županije u Hrvatskoj one slavonsko-baranjske. I to sve one u kojima je HDZ na vlasti. Najrazvijenija je osječko-baranjska, i to ona jedina u kojoj HDZ ne vlada, u kojoj je na vlasti HDSSB. Kad je gospođica Marijana Petir govorila o tome kako se u Slavoniju puno ulaže i kako je, evo, poljoprivreda najbolji primjer da se u Slavoniju najviše sa tog razdira dobilo, a gdje ste mislili da je trebalo najviše uložiti sa tog razdila? Vjerojatno u Dalmaciju. Ne bi bilo čudo, s obzirom da je ministar poljoprivrede Petar Čobanković i svjetsko prvenstvo u oranju dao Biogradu na moru, a ne Slavoniji. I na kraju da vam kažem i nekoliko stvari. Netko je bio rekao o pjesmama, nemoj se samo inati Slavonijo. Pjevamo mi i druge pjesme, pjevamo mi i pjesmu Slavonijo, što si kome kriva, kome smeta što tambura svira, kome smeta šuma starog hrasta, Slavonijo, koljevko hrvatstva. Ali pjevamo mi još jedan bečarac, što god vi pokušavali mene utišat, ima jedan dobar bečarac koji kaže ovako, a on vrijedi za mene i za zastupnike iz HDSSB-a, jer mi smo slavonski zastupnici. Vi ste stranački zastupnici, poslušnici i klimavci, a mi pjevamo bečarac. Evo vidite, kad god me vidite ovdje, onda pomislite ono, ja sam Baja debeli Slavonac, nisam zgodan, ali sam svrsishodan za Slavoniju i Baranju. O svrsi shodnosti, to će reći Slavonci kad dođe vrijeme. O temi niste rekli ništa, a kad tad ćete svi skupa morati pred Slavoncima otpjevati tko je zapravo ugasio svjetlo, otpuštao ljude, gasio radna mjesta, privatizirao banke i tako dalje, i tako dalje. Ali to su druge teme. Mislim, nije dobro da i pred ovom djecom koja su tu bila gore dajemo ovakve primjere kako mi to otvorimo raspravu u koridoru, a onda završimo na debelim bajama. Ali što je tu je, imamo dvije ispravke navoda. Kolegica Petir, izvolite.
lijepo gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Pa kolega Burić je naravno izrekao niz neistina u svom demagoškom obraćanju ovdje, nije rekao niti jednu riječ o temi, a govoreći o poljoprivredi je konstatirao što on misli da ja mislim. Kolega Burić, vi to ne možete znati što ja mislim, možete komentirati ono što sam rekla, a da ste sjedili na ušima vidljivo je jer niste pratili o čemu sam govorila. Naravno da je u Slavoniju uloženo najviše novca kad je riječ o poljoprivredi, naravno da je to logično, naravno da ja to pozdravljam, a ovdje sam to rekla samo zato da bih to i vama prošlo kroz vaše moždane vijuge jer vi to uporno negirate. A još ste rekli jednu veliku neistinu, rekli ste da smo mi ovdje stranački zastupnici, a vi ste slavonski zastupnici. Kolega Buriću, sad ću vam reći, ja sam narodna zastupnica. Narod me je izabrao, a taj narod mi se svakodnevno obraća i on iz Slavonije, što govori kako vi u stvari radite svoj posao. Hvala. Ispravak navoda, kolega Matošić. Ma ništa nije povrijeđeno. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Samo vi ispravite. Pa ispraviću netočan navod, premda ovdje je bilo uvredljivog govora i govora mržnje, ali ispraviću netočan navod da je HDZ uništio Slavoniju i Baranju. To naprosto nije točno, ali samo radi hrvatske javnosti ću podsjetiti da taj isti kolega koji danas tako govori, da je vrlo aktivno podržavao politiku Hrvatske demokratske zajednice u Slavoniji i Baranju. I bio član, naravno, HDZ-a prije nego što je izbačen iz HDZ-a. Idemo i imamo sam malo i imamo još jedan ispravak navoda, kolega Šima Đurđević, izvolite. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolega Burić. I mene ste također uvrijedili, ja jesam zastupnik Hrvatske demokratske zajednice i osnivač HDZ-a i jesam malo jači i puniji, jel? Ali bi ja mogao kao pravi šokac i odgovoriti bečarcem, ali neću. Ali ću mu odgovoriti argumentima. Nečega 100 što je došlo u Slavoniju i Baranju u prošlom vremenu, 80 je išlo prema Osijeku, a za sve 4 ostale županije onih 20. Toga morate biti svjesni. Hvala. Prelazimo na završnu riječ u ime HDZ-a. Povreda kolega poslovnika. Gospodine zastupnik. Potpredsjedniče, ja sam prijavio... Nemojte me isključivati. Držite poslovnika i da vidimo kako da. Ste vi shvatili... Evo. Gospođa Marijana Petir je, dakle, povrijedila, gospođica Marijana Petir je povrijedila da. I poslovnik, ali i mene osobno, jer je rekla, dakle, nešto poput dok on sjedi na ušima. Ja se slažem da to nije u redu, jer teško je na uši sjesti, ali narod to koristi. Ja ću vama također poručiti, bilo bi bolje kad govorite o Slavoniji i Baranji da ništa ne kažete. A moram se zahvaliti i uvaženom zastupniku Šimi, koji je upravo rekao da je svrha i natise Slavonije polučila rezultat. Upravo prema našoj šutca. Vidite da... I otišlo najviše sredstava jer nismo šutili i klimali glavu. Kolega Burić. A vi ste poslušnici, klimavci i podlježete samo stranačkoj stezi. A mi se... Evo vidite. I jesmo slavonski narodni to je... zastupnici. To je... I nacionalna strana. Regionalni karakter, borba za bolji život u Slavoniji. Hvala. A nacionalna... Živjeli narodni zastupnici, kolega Šeks, vi ste na redu, završna riječ. Kolega Šeks, izvolite.
možemo ispravljati, ovo nema ništa veze s Poslovnikom, s dogovorenim načinom funkcioniranja, ali gospoda misle da je to interesantno ljudima, pa moramo i to istrpjeti jer vele i to je primjereno i tako se treba ponekad u parlamentima ponašati i u nekim emisijama neki večer neki govore da im se sve to skupa ne dopada, drugi vele da je baš cirkusantski zabavno, i sad ko spada u kojoj kategoriji, svako će se naći. Ja govorim što sam u nekoj emisiji govorili ljudi, kolega Šeks, vi ste na redu. Gospodine potpredsjedniče, gospođe i gospodo zastupnici, u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice namjeravao sam u 5-minutnu raspravu o njoj govoriti vezano za donošenje ovoga zakona, ali neću. Neću jer nakon ovoga istupa zastupnika Burića osjećam jedan neopisivi stid koji me obuzima u ovoj sabornici, u hrvatskoj sabornici, da se na ovakav način može govoriti, ovakav način ponašati i ovakav način tretirati hrvatske zastupnike od strane zastupnika Burića. Radi toga stida i srama koje osjećam da sam bio nazočan ovakvom ponašanju, neću dalje više govoriti, a prepuštam savjesti i svijesti svih onih koji su slušali i pratili današnje izlaganje, ovo zadnje, njihovom sudu, njihovoj prosudbi. Mene je neporecivi stid zbog toga. Hvala. Kolega Burić. Pa koliko puta ste digli pločicu za povredu Poslovnika i iduće minute, doktore, opet vi to. Pa nemojte. Zaključno, državni tajnik, izvolite. Neće? Ok, izvolite.